2020. godini Creski muzej se suočio sa mnogim izazovima. Prvo, u proljeće kada je nastupio lockdown, tamo smo trebali otvoriti svoja vrata. Umjesto toga ponudili smo našoj publici virtualnu šetnju Cresom preko naše Facebook stranice, što je bilo izuzetno dobro posjećeno. Ljeti smo mogli otvoriti, imali smo posjetitelja koje zbog smanjenog broja turista i u Creskom muzeju bilo manje posjetitelja. Na jesen, u listopadu i onako, mi zatvaramo svoja vrata, međutim ove godine, nažalost, zbog lockdowna nismo mogli odraditi u prosincu radionice za djecu koje inače radimo svake godine. Naučili smo bolje komunicirati preko raznih platformi, znači preko naše web stranice i preko Facebook stranice. Međutim, naučili smo i ono što svi muzealci znaju, a to je da ništa ne može zamijeniti posjet muzeju i da je najbolja izložba ona koju posjetite uživo, iako u nemogućnosti posjeta zapravo može poslužiti i komunikacija preko nekih drugih kanala. Svim muzealcima želimo bolje u 2021. i nadamo se da će nam se publika uskoro vratiti u muzeje. Lijep pozdrav svima, ja sam Tea, radim u Muzeju grada Crikvenice, na radnom mjestu kustos. Ujedno ja sam i jedini muzejski kustos u našoj ustanovi. Radim ovdje već 12 godina i moram priznati da mnogo mog radnog vremena odlazi upravo na pripremu izložbi. Naime, mi nemamo stalni postav, obično imamo 3-4 autorske izložbe na godinu u kojima sam ja, znači, aktivno uključena ili sam autor ili koautor. I mnogo vremena mi odlazi upravo na takve poslove oko pripreme izložbe. 2020. godina je bila po svemu nesvakidašnja. Izložbena djelatnost muzeja je odjedanput pala u drugi plan i moram priznati da sam ja dobila mnogo prostora i vremena za rad sa muzejskom građom, zbirkama, nešto što je uvijek bilo nekako po strani uslijed nekakvih aktivnosti koje su imale dosta tempo i dinamiku. I moram priznati da sam se tako posvetila jednom malo više ovako samozatajnom muzejskom radu i naravno imala sam prilike presložiti neke svoje poslovne prioritete. Hvala. Nas je pandemija COVID-19 zahvatila u završnim radovima za novi stalni postav Muzeja grada Rijeke u Palači Šećerane, zbog čega je muzej bio zatvoren za javnost, a programske aktivnosti i edukativno-kreativni programi nisu održavani. Okolnosti same situacije direktno su utjecale na naš rad i na planiranje otvorenja nove zgrade muzeja, koje zbog situacije bilo do daljnjega odgođeno. Prilagodili smo se novoj organizaciji rada u smjenama i rada od kuće, što je također bio izazov jer je to nešto s čime smo se prvi put susreli. S pozicije muzejskog pedagoga mogu reći da su okolnosti direktno utjecale na moj rad zbog zatvaranja škola, nemogućnosti dolazaka skupina, održavanja radionice i postava, zbog čega su svi planirani edukativno-kreativni programi morali biti odgođeni ili mijenjani. Jako veliku pozornost smo pridali održavanju kontakta s publikom, s kojom smo komunicirali putem digitalnih kanala, iako to inače redovito prakticiramo. Sada smo povećali količinu online aktivnosti i aktivnije smo pristupili društvenim mrežama kako bi animirali prijašnje posjetitelje i privukli nove virtualne posjetitelje. 2020. nas je naučila tome da se muzeji mogu i trebaju prilagoditi, te da bi pristup kulturnoj baštini trebalo još više učiniti digitalnim i otvorenim. Usprkos pandemiji, kraj godine obilježili smo uspješnim otvaranjem stalnog postava u Palači Šećerane, uz poštivanje svih mjera i preporuka. U samo tjedan dana muzej je posjetilo više od 2300 ljudi, tako da možemo reći da je otvaranje nove zgrade muzeja jedna svjetla točka u ovoj tmurnoj 2020. koja je iza nas, gdje je zapravo većina kulturnih događanja bila otkazana, a mi smo ipak na neki način uspjeli krizu preobratiti u priliku i kulturu približiti javnosti, građanstvu i zaljubljenicima u Rijeku i riječku povijest. Dobar dan, lijep pozdrav iz Riječkog MMSO-a i iz Baltazar grada, odnosno naše trenutne izložbe u muzeju. Kada se osvrćemo na 2020. i kako je ona utjecala na rad muzeja,
U našem slučaju možemo reći da smo našli različite načine da i dalje smo u kontaktu sa publikom i to na više razina. Kao prvo, i dalje smo evo u mogućnosti imati otvorena vrata za posjetitelje, imamo ograničeni broj koji puštamo i uspijevamo ugostiti u muzeju, ali svejedno do sada smo neprekidno evo uspjeli održavati programe uz poštivanje svih mjera. Sa druge strane, imamo i razne online aktivnosti i mogu reći da smo evo nedavno pokrenuli i online našu KAM-ov rezidenciju u kojoj smo ugostili umjetnike Tanju Vrvilo, te Tinu Guerović i Bena Kejna. A ono što nam je jedna olakotna okolnost su bile intervencije u javnom prostoru i održavanje nekih programa u javnom prostoru. Tako da smo, evo, početkom ljeta, odmah nakon lockdowna, otvorili svoja vrata sa izlogom koja je dozvao tišinu, na kojoj smo tematski odgovorili sa radovima iz fundusa na cijelu priču događaja lockdowna, te također ugostili projekt talijanskog kustosa Andrea Contina, koji je zapravo skupio video performanse brojnih međunarodnih umjetnika. Imali smo tu sreću da smo uspjeli održati programe, naše programe u sklopu festivala Tobogan, što u muzeju, što u drugim prostorima, javnim prostorima, otvorenim prostorima po gradu. A evo ovo zadnje što možda bi trebalo naglasiti u programu je stvarno jako lijepo posjećena izložba 51.000 Baltazar grad, koja je dovela u naš muzej i neku do sad možda neuobičajenu i neuobičajenu publiku. A ono što nas je posebno razveselilo je da smo uspjeli na cijelu priču edukativnog programa odgovoriti na načine da smo napravili program u kojem posjetitelji samostalno mogu sudjelovati posjetom izložbi, kao što je korištenje malog vodiča našeg fanzina Beni, koji je za ovu priliku prilagođen izložbi, ili audio vodstvo koje traje 20 minuta i u kojem profesor Baltazar posjetitelje provodi kroz sam postav. Cijela situacija navela nas je zapravo da budemo kreativni, da budemo inovativni i u tome možemo evo tražiti i tu jednu pozitivnu notu cijele priče, da zapravo nešto više naučimo i kad se cijela ova situacija, nadamo se, uskoro promijeni. Lijep pozdrav iz Baltazar grada. Osjećam se kao da sam 2020. godinu proživjela u nekakvom paralelnom svemiru. U jednom je trenutku u muzeju postalo pretiho i premirno i ona dinamika na koju sam navikla kroz posao muzejskog pedagoga je zapravo skroz nestala. U tom trenutku su muzejski djelatnici postavljeni pred jedan veliki izazov. Mislim da je to posebno pogodilo muzejske pedagoge. Kako nastaviti taj svoj posao, kako doskočiti toj situaciji, a ujedno zadržati taj entuzijazam koji je ono najvažnije što nas pokreće da budemo dobri u svom poslu. Rješenje za taj problem je u tom trenutku i još uvijek to važi, su postali digitalni mediji. Mi u Pomorskom i povijesnom muzeju smo stvarno producirali puno digitalnog sadržaja u vidu filmića razno raznih, video vodstava, live uključivanja, igara. Prisutni smo na društvenim mrežama, na Facebooku, na Instagramu, imamo i TikTok. Direktnu komunikaciju s učenicima i sa studentima nastavili smo putem Zooma, Microsoft Teamsa i takvih sličnih programa. Snašli smo se u ovoj situaciji koja nas je zadesila, ali svejedno, jedva čekam da se vrati staro normalno. Iza nas je godina koja je ubrzala prekretnicu u komunikaciji s publikom. Već krajem ožujka se stalni postavi izložbe obilaze bez stručnog vođenja kustosa,
U muzeju odjednom više nema glasnog žamora djece, ali nema ni simpatičnog gužvanja grupa u hodnicima, ne čuju se više toliko ni strani jezici. Sve nam je to odmah počelo nedostajati i vjerovali smo da ćemo se uskoro vratiti u staljeni ritam. No, nažalost, nismo. Posao muzealaca nije toliko izmijenjen, ali je zakazano novo mjesto druženja sa publikom na digitalnim medijima. Nije bilo baš vremena za strateška promišljanja, već smo u istom trenu krenuli u prilagođavanje i utvrdili da je ciljna skupina našeg muzeja poklonik društvene mreže Facebook. Suradnjom svih djelatnika, s naglaskom stvaranja sadržaja u timu Kustos, pedagoginja i voditeljica marketinga, kreirali smo poučne, zanimljive istraživačke aktivnosti i objave, te su tako nastale i dnevne rubrike kako bi publika unaprijed znala što ih sutra očekuje. Također, intenzivirali smo slanje edukativnih newslettera i organizirali predavanja na YouTube kanalu muzeja. Povećanje broja pratitelja i porast broja dosega te interakcija sa publikom nam je pokazala koliki je bio na uspjeh našeg truda i rada. A kakva je bila protekla godina? Pa bila je jednoznačajno iskustvo kroz koje smo shvatili kako djelujemo u kriznoj situaciji, koliko smo timski povezani, koliko nedostajemo publici kao i ona nama i koliko je ljepše raditi družeći se licem uz lice u muzeju. Zato vjerujemo da će ova noć muzeja ostati zapisana kao jedini večernji program isključivo u digitalnom obliku i da ćemo se već naredne godine zajedno družiti u muzeju u Rijeci i u Kaštelu Zrinskih u Brodu na Kupi. 2020. svakako bila izazovna. Dogodio se nagli rez i ogromna tišina u muzejima. Trenutne mjere i snaza nam omogućavaju praktični interaktivni rad s djecom koje inače radimo u muzeju i muziku pedagogiju u ožujku selim doma. Rad od doma s dvoje male djece također bio izazov, ali mislim da su mi kćeri od 3 i 5 godina pomogli u realizaciji programa Kućni šaše i znanstvenike i educiraju se i zabavi uz PMR. Kontakt s publikom održavamo putem raznih digitalnih platformi. Prilagodili smo postojeće programe, ali i osmislili i nove tematske rubrike kao što su Kreativni ponedjeljak, Muzealci budućnosti, Kućni šaša i znanstvenik iz depoa PMR-a i PM Retrovizor. Najintenzivniju komunikaciju s publikom održavamo preko naše Facebook stranice, YouTube kanala i elektronskom poštom koju fantastično organizira i vodi naša voditeljica marketinga Klara Bukovac. U vrijeme dok je muzej bio zatvoren, dostavljali smo edukativno-kreativne materijale digitalnim putem kroz Educiraju se i zabavi uz PMR, a kako šašavi znanstvenici ne mogu izvojiti pokuse u muzeju, muzej dolazi k njima, u kućni laboratorij u kojem mogu sudjelovati svi članovi kućanstva, ne samo najmlađi. Mislim da smo u 2020. naučili da moramo prilagođavati postojeće programe, ali pronalaziti nove načine prikazivanja i komuniciranja s publikom. Dok smo bili zatvoreni, timskim radom smo objavljivali videozapise, članke, fotografije, radionice i vodstva. Čim su nam mjere to omogućile, vratili smo se obilježavanju aktivnosti uživo. Najviše smo surađivali s roditeljima i djecom, obzirom da vrtići i škole nisu smjeli dolaziti u muzeje. 2020. je svako obilježila online komunikacija s publikom, no nadam se i veselim se, to jest voljela bi da u 2021. se komunikacija vrati u živo. Više toga u živo, manje toga online. To jest u živo s obogaćenim digitalnim sadržajima. Nedostaju mi djeca, nedostaju mi vrtići, škole, suradnje s odgojiteljima, učiteljima, profesorima, nedostaje mi kontakt u živo, oduševljenje djece muzeja u živo, nedostaje mi da mi u živo ispričaju kako su kod bake i djeda vidjeli zmiju, kako su izronili morsku zvijezdu ili otkrili neki novi fosil. Nedostaje mi da se međusobno oduševljavamo, da se zagrlimo, da se smijemo, nedostajemo da si vidimo zube, da si vidimo široki osmijeh, a ponekad i balavi nos, a ne samo oči kroz maskicu. Dragi prijatelji i prijateljice muzeja, veliki i mali, nedostajete nam svi i veselimo se vašem povratku u živo na naše edukativne programe u i izvan muzeja. Pozdrav iz Prirodoslovnog muzeja Rijeka!